Malo koji grob jutros je ostao bez aranžmana ili lampiona kojeg je netko zapalio u sjećanje na neku svoju dragu osobu. Pojedini građani podijelili su s nama svoja shvaćanja ovog blagdana i emocije koje im on budi. Svi sveti, to su svi naši pokojni koji su u slavi Božjoj, koji su prešli iz čistilišta u nebo. I evo, bila se na misi i danas molimo skupa s njima za sve one koje sutra je dušni dan, to su svi oni koji su u čistilištu i mi moramo našim molitvama izmoliti da i oni dođu u nebo i da budu sveti. Ali dobro, jedan tužan dan, sjećanje. Sjećamo se svaki dan na naše najmilije, ali danas je to nekako baš vrijeme i čas da to malo dođemo ovdje, da malo okitimo grob, da malo eto, nešto se pomolimo, rećemo neku riječ. I tako osjećamo. Malo, istina, uvijek smo tužni, ali ovaj trenutak baš kad smo najtužniji, nekako mi tako izgleda. Ne znam, tako su mi sinoć obuzele misli. To je u nas obilježavanje i pohod po grobovima i sjećanje na naše mrtve. Je li to danas budi više emocija nego inače? Svakako, svakako. Pogotovo sve ove dane, a pogotovo danas još i više i sutra kao dan dušni. S time suglasni su i drugi. Pa u svakom slučaju, ipak je ovo dan kad se sjećamo svojih mrtvih i kad obilazimo grobove. Uglavnom, moramo svake godine, kroz cijelu godinu, ali ipak na ovaj dan doći i pokloniti se svojim. Puno bi znači, evo danas se svi sveti i sjetimo se naših umrlih, dragih, tako da se sve uklopilo i crkovna, kako bi rekao, blagdan i blagdan svi u sveti. To je jedan dan u godini, mrtvi dan, sutra, pa tako da sve uklopimo i da im upalimo svijeću i pomolimo se Bogu. Jesu li danas sjećanja jača nego ostatak godine? Pa čujete, uvijek su sjećanja jaka, ali danas je nešto posebno. Samo se na to baziramo. Kome nosite cvijeće? A nosim bratu i familije, mislim. Jesu li danas osjećaj nešto jači nego ostatak godine? A danas su se uzburkali, jer na njih mislimo danas. Cvijeće koje položimo na grob, naši građani smatraju porukom ljubavi koju šalju preminulima. Ljubav to je nešto veličanstveno, ali i zagonetno. Pa ću citirati Ivana Meštrovića, koji je dao izliti ovu misao na zvono obitelji, mauzoleja obitelji Račić u Cavtatu. Kad upoznaš tajnu ljubavi, riješit ćeš zagonetku smrti i povjerovati u život vječni. Poruke poput ove dostojne su današnjeg dana.